Cijenjeni gledatelji, dobar večer u specijalu Dubrovačke televizije. Naš večerašnji gost je istaknuti hrvatski redatelj, dobitnik brojnih priznanja i nagrada, Jakov Sedlar. Jakove, dobar večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo, često ste u Dubrovniku. Što vas veže za ovaj grad? Evo, prije emisije kad smo razgovarali malo, pa sam rekao da prvi put sam u Dubrovniku bio prije gotovo 50 godina. Znate, to je ovako dosta respektabilan period. Bio sam prvi put 68. godine, igrao sam tada vaterpolo u Splitskom Jadranu i došli smo igra protiv Juga, naravno. Ovdje i od tada pa do danas sam ja u Dubrovniku bio, a ne znam koliko puta, bio sam masu puta. Naime, ovdje uvijek lijepo doći. Ja posebno volim Dubrovnik zimi. To mnogi možda, ovi koji nisu iz Mediterana, koji nisu odrasli, ja sam u Splitu odrastao, pa znam što je Mediteran. Meni vam je uvijek ljepše doći u gradove na moru zimi, kad nema nikoga, kad mogu uživati u onom, recimo, onim jutrima, onom pločniku koji se sjaji bez ljudi, kad mogu uživati u ulicama koje su tihe, gdje se još čuje tu i tamo neka mačka ili neka mačka prođe. Nego ljeti kad je ona gužva. Ja te gužve ne volim. Ja to izbjegam. Ne dolazite u Dubrovnik u ljeti kad su ovi kruzeri? Pa dođem, ali jedno kad moram. Sad ovih zadnjih godina. Jer znate šta? Ja mislim da je Pascal Brintner dao jednu veliki francuski filozof, da je dao jednu krasnu recimo jednu formulaciju šta je Dubrovnik danas. On je bio prije 30 godina i nakon toga bio prije 2 godine ovdje kada je bio ovaj njegov gorki mjesec. Kad je bila premijera, ja sam pročitao da je kazao da je nažalost Dubrovnik postao žrtva vlastitog uspjeha. Znate, vi imate ovdje, Dubrovnik je najsjajniji biser u hrvatskoj kruni. Međutim, ukoliko se nešto ne napravi, ja to nisam stručnjak, samo govorim ono što vidim, ja mogu postaviti dijagnozu, ali ja lijeka nemam, to ćete vi ovdje napraviti, to je najpametnije. Ako se nešto ne napravi, ja mislim da će puno toga će otići u smjeru koji nije dobar za grad, nije dobar za budućnost, jer ono što su generacije stvarale ovdje, bilo bi šteta da se uništi nekim potezima koji ne bi bili dobri. Tako da, kažem, dođem ljeti, ali znate, kad su velike gužve, prirodno je, i Venecija je takva, svi su ljeti gradovi takvi koji su u Mediteranu, uopće kada je turistička sezona. Međutim, mislim da bi bilo dobro napraviti nešto. Regulirati, recimo, broj kruzera. Pa recimo to, ili već, kažem, ja ne znam, nisam tu, pa mi je teško, glupo je govoriti da nešto dajem neke svoje ocjene, ali definitivno nije ugodno nemoć naći ljeti mjesto za sjesti, za pojest nekakav ručak ili večer, već šta je, znate. Malo je to neudobno, tako da ja preferiram doći u ovo vrijeme, kad nema gotovo nikoga, kada je pola restorana zatvoreno, ali ovdje čovjek ne dolazi zbog restorana, nego dolazim zbog nekih drugih ljepota i zbog neke povijesti koju ne možete naći na drugim mjestima. A koji vam je najdraži dio grada? Imate li ga? Pa, znate što, cijeli stari grad je meni divan. Ja volim stari Dubrovnik, meni je to krasno i nemam neko specijalno mjesto. To su nekada, ako govorimo o birtijama, to je velika bio Rozario prije puno godina. Znate, pa kasnije je bila i Nautika, pa je šta znam, sada ne radimo nikome reklamu, ali lijepo mi je hodati ulicama, znate, ja volim cijeli Dubrovnik, ja uživam hodati. Ja inače nemam vozačku dozvolu, nikad nisam vozio, ja mislim najbolji najbolja mušterija taksista u Zagrebu, to vam mogu oni svi kazati, jer nemam auta i Dubrovnik mi je idealan, da ja volim hodati. Ne smetaju vam skalini? Ne, ni malo. Za sad ne smetaju, gledajte, ko to zna šta će biti kasnije, ali za sad mi je zaista ugodno, volim ući u crkvu, pa izaći kroz drugi ulaz, pa otići po onim štengama krasnim ovdje, to je lijepo. Dubrovnik je potpuno poseban, znate, i treba, ja barem mislim, ali tako je od početka. Od uvijek sam volio ovdje doći, kad nema puno ljudi, da uživam u tome što je ostavio duh ljudi koji su ovdje živjeli kroz stoljeća, znate. To je nešto vi ne možete naći na drugim mjestima. Zašto čovjek ide u Veneciju? Zašto ide u Pariz? Idete, tražiš neko duhovno pokriće za svoj užitak današnji. Dubrovnik ima masu toga. Masu toga koje mi još nismo zapravo mi sami otkrili. Ja mislim da vi u Dubrovniku ne znate puno toga što se ovdje krije. Nismo ni svjesni. Da. I tu su, znate, neke... ja sam ovdje puno i snimao i radio sam puno stvari tu. Dubrovnik je meni ima jedno sasvim posebno mjesto u mom životu i ja ovdje uvijek uživam doći. Znate, mene ovisno i ljeti čak, ali kažem, ako me pitate kada volim doći, recimo sada kad nema nikoga. Ja sam jutros uživo prošetati po gradu, po praznom gradu,
još Kovacinu isto ne odlazi smeće i užitak je otići i vidjeti mačku koji ti prođe ispred tebe i uživati, kažem, u tom jutru, u rađanju sunca u Dubrovniku. Hoćete li u doglednoj budućnosti, možda imate li u nekim planovima snimiti film u Dubrovniku? Evo, Dubrovnik je posljednjih nekoliko godina doista postao prava filmska meka, snimaju se poznati serijali i filmovi. Planirate li vi možda snimiti neki film? Pa ima jedna priča koju bih rado ovdje snimio sa dvojicom ljudi koji Dubrovnik obožavaju, a to su Martin Šin i Armando Sante. S Martin Šinom smo mi već ovdje snimali film. Da li će se to ostvariti, znate, to je teško znati, to dragi Bog zna, jer to ovisi o sredstvima, o puno stvari, ali želio bih i volio bih, ali kažem opet, snimanje nikako ljeti nego zimi. Znači samo zimi. Samo zimi. Sastali ste se s gradonačelnikom Matom Frankovićem, o čemu ste razgovarali? Pa razgovarali smo o nekim kulturnim stvarima, o stvarima iz kulture, razgovarali smo o jednom filmu kojega ja sada radim i za koji smo molili mnoge gradove u Hrvatskoj da nam pomognu i gradonačelnik je zaista bio izuzetno ljubezan i obećao je pomoć. Radi se naime o temi koja je dosta zanemarena, priča se samo onako marginalno. O tome ćemo poslije, evo, pripremili smo. Ali bilo je zaista jedan ugodan razgovor, radi se o jednom ugodnom i dragom čovjeku. Je li to prvi vaš susret s gradonačelnikom Frankovićem? Da, prvi susret. Ja sam, znali smo jedan za drugog, ali znate, nismo imali prilike se susret, međutim, bilo je jako lijepo i ugodno, popili smo kavu i znate, tako da, eto, to jutro je nastavljeno sa lijepim susretom, jer bio je prvi susret s nekim u Dubrovniku, bio je s njim, tako da je bilo baš lijep početak dana. Pratite li rad Dubrovačkog teatra, kazališta Marina Držića? Pratim ga odavno, ja sam ovdje nekada davno radio. Mogu li bolje, što mislite? A gledajte, svako može bolje. Da li je to, kakva je sad situacija, nisam totalno upoznat s tim, znate, pratim po kritikama i po tome što se događa, vidim da je teatar živ, sad da li se može bolje, vjerojatno može, kao i svugdje, ali koliko bolje, kakva je situacija, to ne mogu kazati, nisam dugo u kontaktu s ljudima koji upravljaju teatrom, tako da mi je teško reći. Ja sam ovdje prije puno godina radio jednu predstavu, Partiju Remija, sa Žužom Megrenji i sa Martinom, i bilo je jedna jako lijepa suradnja, to je zaista bilo lijepo i to je isto bilo jedne zime, znate. Samo zimi, znači, Dubrovnik. Ja sam za zimu, ja promijenam zimski turizam u Dubrovniku, bez skijanja. Recite mi, pratite li rad Dubrovačkih ljetnih igara? Lani je bio prikazan vaš dokumentarni film na igrama o hrvatskoj opernoj pjevačici Ruži Baldani. Asistirali ste daleke 81. na Gloriji. Pratite li rad Dubrovačkih ljetnih igara? Evo, ove godine imaju i novi vizualni identitet. Jeste ga vidjeli, možete li nam prokomentirati? Rad igara pratimo davno, zato jer nije moguće biti vezan uz Dubrovnik, čovjeku iz kulture, ako ne prati barem Dubrovačke ljetne igre, ako ne Dubrovački teatar, znate. Isto je ogromna tradicija, krasna tradicija. Ne znam, ne postoji, ja mislim, nijedan veliki hrvatski glumac ili pjevač ili dirigent ili ne znam, plesač koji nije ovdje nastupao pred dubrovačkom publikom. Pratim i puno stvari je bilo krasnih, moglo je biti boljih. Evo, kad me pitate za vizual, malo mi je čudo, moram priznati, ovako malo me podsjeća na Miami, na Birdcage, na Krletku sa Robin Williamsom. Ali gledajte, to je, ja mislim da čovjek mora na neki način biti legalist, ako se radi o nečem što treba popravljati. Međutim, ekipa koja je dobila, gospođa Ružak je dobila mandat, ona će to obavi kako, vjerojatno najbolje kako ona misli po svojim kriterijima i treba pustiti ljude neka rade. Ovo malo mi je čudno, ali gledajte, to nije bitno, mislim, može biti ovako, može biti drugačije, šta znam. A dolazite li ljeti gledat predstave ako dođete ljeti? Dođem. Jel vam se posljednjih nekoliko godina dojmila neka predstava možda? Pa znate šta, zadnju predstavu koju sam gledao bila je ova kafetarija. Međutim, znate, vrlo je teško uspoređivati ovu kafetariju sa onu staru sa Izetom i sa Mišom. To je vrlo, vrlo teško, da su dvije sasvim drugačije predstave. Međutim, volim doći pogledati koncert, bio sam na Pogorelićevom koncertu. Gledajte, u Dubrovnik uvijek lijepo doći, uvijek se ovdje nađe nešto. Ako se ne nađe, ako i ničega nema, uvijek nečega ima, znate. Tako to je jedan poseban grad, ovdje je zaista lijepo doći. Inače, zanimljivo mi je da vaši filmovi ne igraju baš na hrvatskim festivalima, ali zato ste jako popularni po svijetu, svugdje po svijetu vaši filmovi igraju. Evo, kako to komentirate? Zadnji moj film koji je igrao na hrvatskoj televiziji bio je 1999. To je znači sad 19 godina već kako ja nisam prisutan. Međutim, znate, imate jednu
jednu, nije poslovica, ne znam kako bi je nazvao Maksime, da, jednu istinu naime, da se filmuje poput pjetlova najprije dokazuju na domaćem ognjištu. Međutim, ovdje kod mene to nije slučaj. Na sreću, puno moj filmova igra vani i po festivalima, dobio sam i razne nagrade od Venecije, ne znam kud sve ne. Teško mi je to objasniti, meni je žao. Meni je žao, iako, znate, ja sam prisutan preko nečega drugog, a to su DVD, to je YouTube, to su razne emisije koje nisu pod ovim državnim mainstream institucijama. Ja vam to vidim koliko ljudi imaju interes za filmove po DVD-ima koji se prodaju. Znate, moji su DVD otišli, ja niti jedan film nisam napravio da nije bilo barem jedno 15-20 tisuća prodanih DVD-a, znate, to su do 200 tisuća, recimo bio je film o Tuđmanu i Stepincu, bio u preko 200 tisuća komada, bio je umnožen. Meni je žao, gledajte, ovo meni ne ovisi ništa, ja svoje napravim i idem tamo gdje me ljudi hoće. Ako ovdje u ovih zadnjih godina, već do 20 na HTV-u me nema, međutim, postoji jedna tiha većina u Hrvatskoj koja prati to što radim, ja to znam i preko ovih DVD-a, znam kad dođem negdje s koliko me, recimo, dobrodošlice dočekaju ljudi, na svim mojim projekcijama one su uglavnom pune i ja sam zadovoljan sa tim kako je. Gledajte, postoje razni načini kako čovjek može djelovat, nije samo to državna televizija i ove televizije s nacionalnim koncesijama, to je radi se o jednom interesnom po meni lobiju koji štiti sam sebe. Ja ne pripadam nikome osim sebi, dragom Bogu i Hrvatskoj. Ja mislim to tako, ja to tako neko sebe. Možda im to smeta? Pa smeta im sigurno, znate. Smeta im sigurno jer nema logike da jedan film koji se zove recimo Jeruzalemski sindrom, u kojem igraju Macaulay Culkin, Martin Sheen, Charlotte Rampling, znači troje velikih glumaca poznatih svjetskih, koji dijelom govori o Hrvatskoj, koji dobio nagradu u Veneciji, kojega nudim HTV-u besplatno, da ga neće prikaže. Znači ni besplatno? Ništa. Ne žele uopće, ne žele, zato jer je moj krimen što sam govorio o stradanju Hrvata nakon Bleiburga u filmu Četverored, koji se nažalost desio, nažalost su partizani ubijali Hrvate zato što su bili Hrvati, civile, ne samo vojnike, ne samo one koji su vojno djelovali u toku Drugog svjetskog rata. Znate, to je krimen. Jer po prvi put sa nekom filmu se vidio čovjek sa zvijezdom petokrakom na čelu koji ubija ljude. Nažalost, to se dešavalo. Nažalost, to su radili i Hrvati s petokrakom na glavi. Ja mislim da jednostavno ova generacija, ja sam već polako na odlasku, ali generacija koja dolazi mora se riješiti tih nekih glupih stvari. Jer gledajte, ja sa Drugim svjetskim ratom nemam ništa. Moj čak nije niko ni stradao. Neko su bili neka srednja linija, domobrani su bili uglavnom. Međutim, ovdje još uvijek vlada strah. Gledajte, nije slučajno da ljudi nisu, to je bilo i zakonski zabranjeno da si mogao odgovarati, ako si govorio recimo o križnom putu ili ako si kasnije govorio o Golom otoku. Međutim, mi se moramo riješiti straha. Ovdje još uvijek vlada kod ljudi, mentalno vlada komunizam. To je nešto što je katastrofalno, to nije dobro. Mi se moramo toga kako riješiti. To iskorijeniti? To ne može preko noći. Teško mi to reći. Znate, kako iskorijeniti, ja to ne znam. Ja, ovo je ono kao što smo prije razgovarali apropo Dubrovnika, vrlo mi je teško kazati kako to iskorijeniti. Nažalost, lustracija nije napravljena. Da je napravljena ilustracija, bilo bi mnogo jednostavnije. Jer bi se znalo točno tko može što raditi. Ne može čovjek koji je bio do jučer tajni agent jugoslavenske tajne službi, koji je eventualno možda bio i kriv za ubojstvo nekih ljudi, danas obnašati funkcije državne i danas raditi za ovu državu. To se cijeli svijet toga riješio. Mi se toga nismo riješili. Kako to napraviti, ja to ne znam. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno, ali definitivno dok se to ne napravi, mi ćemo imati velikih problema mentalnih i mlade generacije će imati problema. Gledajte, Četverored je bio znači do sad jedini film o Bleiburgu. Ja vam sad tvrdim, to sam tvrdio od početka kad smo radili, nikada niko više taj film raditi neće. Tu temu neće raditi. Zbog straha. Zbog straha. To je iracionalni strah. Zašto je on postoji, ja to ne znam. Gledajte, ja se nisam ničega bojao zbog toga što to gledam kao i svaki drugi film koji sam radio. To je, nažalost, se to desilo. Aralica je napisao sjajan scenarij prema istinitim događajima. I sad gledajte, sad kom se to ne sviđa, ja njemu ne mogu ništa, ali to je nažalost bilo. Znate, tako da, teško je to objasniti. Znate, mi smo jedan vrlo neobičan narod sa jednom vrlo bogatom povješću u svakom smislu, ali ovo definitivno što se dešavalo od 1918. od osnutka Jugoslavije stare,
pa do Domovinskog rata, to je jedan crni i tragični period hrvatske povijesti. Možda najtragičniji, možda upravo zato što je bio toliko tragičan, je hrvatski narod unatoč svim nemogućnostima našao snage da se izbori za svoju slobodu. Znate, ja mislim da je to jedna od mogućih varijanti zašto smo mi uspjeli, znate. Jer nas se lako uspava. Nas se lako uspava, mislimo lako ćemo, mislim nije lako. Brojčano mali, znate, brojčano mali narodima nije zagarantirana povijesna opstojnost. Finkraut je jedan put krasno govorio o tome i rekao je Poljaka je koliko je i Španjolaca. Međutim, dok Španjolacima nikada nije palo na pamet da bi mogli ne postojati, povijest je nekoliko puta Poljacima pokazala što znači ne postojati. Čak i poljska himna počinje još Poljska nije propala. Što znači može propast, znate. Tako da imate, ja mislim da mi moramo biti svjesni sami sebe. Moramo biti svjesni koliko mi vrijedimo. Kad Davor Pavuna govori o hrvatizaciji svijeta, naravno da je to pretjerano. Ali, i nije. Jer mi imamo toliko fenomenalnih pojedinaca. Uzmite, evo, uzmite tenis, uzmite Čilića. Koliki broj ljudi danas igra tenis u svijetu? Čilić je treći danas na svjetskoj rang listi. Mi smo među spadom hrvatske reprezentacije među par ovih najboljih. Pogledajte nogomet. Pogledajte recimo, znate vi koliko u Kini samo mladih ljudi hoće svirati klavir profesionalno? Preko pola milijuna. Koliki broj Židova svira savršeno klavir? I opći instrument glazbeno. Međutim, najveći pijanist svijeta je Ivo Pogrelić. To svi priznaju, pazite. Znači, a to su, imate, imamo jake individue u biti, a kao kolektiv zakinjemo. A kao kolektiv moramo na tome raditi, znate. Mi moramo raditi na tome. Ja sam u Izraelu vrlo često. Oni, Židovi, i oni da moraju biti primjer, znate, svega pozitivnoga. Oni su se kao mali narod očuvali. Veliki ste prijatelji židovskog naroda, dosta ja sam, znate, filmova. Pa, znate zašto, ja sam vi prijatelj naroda, ja nisam ničiji neprijatelj, a prijatelj sam židovskog naroda, znate zašto, ja sam zadnjih 20 godina ja sam dole stalno. Ja živim sigurno 3 mjeseca godišnje sam u Tel Avivu, Jeruzalemu, po cijelom Izraelu. Napravio sam dole preko 20 filmova. Prijatelj sam zato jer volim biti prijatelj s onima od kojih mogu naučiti. Ja sam njih naučio masu stvari. Mi kao narod, ja mislim, moramo od njih učiti. Moramo učiti kako se sačuvati. Gledajte, danas ljudi kažu, Židovi imaju medije, imaju ovo, imaju novce, ne znam što. Malo ljudi danas zna, čak i Židova, da oni do, recimo, 70. godine u Americi nisu mogli biti članovi ni jednog kluba. Nismo Harvard klaba, Metropolitan klaba, ne znam što. Nisu mogli biti advokati. Pa oni su bili građani drugog reda, kao i crnci u to vremenu. To svi zaboravljaju. Oni su se naime izborili za to što oni jesu. Vi se morate izboriti, vi kao voditeljica, da bi vas ja gledao, da bi ja ostavio na vama, kad stisnem kanal Dubrovačke televizije, ja moram znati da vi meni ćete nešto ponuditi. Jer imate danas tisuće kanala. Ja danas kad radim film, ja moram razmišljati o tome ko mene hoće uopće gledati. Prvo, koju ću temu odabrati, drugo, na koju ću način obraditi. Vi imate danas tisuće filmova. Ja radim vani ne zato što mene neko simpatizira, što voli moju čelu ili uši ili ruke, nego zato jer znaju da do sada nikada nismo fulali sa temom i sa načinom kako je ta tema financirana i kako su ti ljudi koji investirali novac povratili novac. Ono što je loše kod nas, što treba izbaciti, definitivno kad govorimo o filmu, iako smo sad idemo s jedne teme na drugu, je, gledajte, mora se znati tko naručuje i moramo vidjeti kako ići dalje, kako da radimo stvari koje su dobre za sve. Ja sam u Izraelu naučio da jednostavno da postojam poslovni odnos. Taj narod se naučio na jedan korektan poslovni odnos. Dobijete temu, ako govorimo o filmu, napravite ga. Vi ako propadnete jedan, dva puta s filmom, vas treći put neće zvati. Znate, ja vas neću gledati ako sve meni dosadi na televiziji. Neću. Ali ako sam mi zanimljiv, naravno ću vas gledati. I to je, ali to je tako je sve, znači, tako u životu, tako je u odnosima međusobnim. Pa gledajte, neće vas zanimati nekav dečko koji vam se ne sviđa. To je, to bilo bi perverzno. Yes. Znate, a tako je svim. Snimili ste doista bezbroj filmova, dugometražnih, kratkometražnih, dokumentarnih. Snimili ste film o prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franju Tuđmanu, o Titu Paveliću, o stradanju Hrvata u Blajburgu, o kardinalu Stepincu. Nerijetko su vaši filmovi na meti kritika. Evo, film o Jasenovcu također je podigao dosta prašine u hrvatskoj javnosti. Zašto vas kritiziraju? Evo, digli su i kaznenu prijavu, ako se ne varam, zbog Jasenovca. Zašto to rade? Gledajte, ja se bavim onim, nažalost,
Mi imamo i državnu televiziju, imamo institucije, imamo sve, imamo državu, gledajte, imamo državu sa svim pravima i obavezama. Međutim, mi, a kad govorimo o kulturi, tu ja ne mogu govoriti o građevinarstvu jer se u to ne razumijem, ali u ovim stvarima mogu govoriti. Mi, recimo, ako gledamo biografije poznatih Hrvata, mi imamo, ja sam radio najveći broj biografija, ali radio sam ih ne sa Hrvatskom televizijom koji bi to morali raditi, ne sa HAVC-om koji bi to morao sufinancirati, nego sam radio sam sa sobom i sa svojim prijateljima. Zašto je tako, to je perverzno. Ja sam se bavio temama koje drugi nije htio. Ja sam se bavio i Pavelićem, i Stepincem, i Tuđmanom, i Draženom Petrovićem, i Papandopulom, i Jakovom Gotovcem, i Fravijekom Ćurićem koji je ubijen u Ruandi kao svećenik, i kardinalom Kuharićem, bavim se raznim ljudima. Zašto je to bilo vrlo često predmet sporenja? Konkretno film o Jasenovcu. Zadnji film, dok ja nisam napravio prije 2 godine ovaj Jasenovac istina, je bio film koji je rađen 78. godine. Pazite, to je sumanuto, to je perverzno da jedna takva tema koja izaziva toliko prijepora, još uvijek izazivaće vjerojatno još dugo, da je u tom filmu gdje se govori da je tamo ubijeno 700.000 ljudi, iako sam broj, znate, mi često se hvatamo broja. Međutim, ako je neko mjesto zločina, onda je ubijeno ili 5.000 ili 700, to je mjesto zločina, iako nije isto, pazite. Ja kad sam pitao prvog hrvatskog predsjednika Tuđmana, zašto se on borio za istinu po pitanju Jasenovca kada je on tvrdio da je tamo ubijeno između 40 i 60.000, a ne 700 ili 1.200.000, on mi je rekao, ako je ubijeno 40 do 60.000, do nekog broja otprilike, on nije rekao kojeg, ali nekog broja koji je također velik, ali nije ovaj drugi, da je to djelo jednog režima. Ako je ubijeno 700.000 ljudi ili 1.200.000, onda je to zločin čitavog jednog naroda. I nama je zbog toga bio problem i zato je ovaj problem naišao na otpore, zato jer sam ja stavio sve brojke koje su apsolutno jedne druge isključuju. Jer najniži broj koji sam ja tamo stavio, govorimo o brojima koje sam citirao, znači ja nisam ništa rekao, to je tako i gotovo. Ja sam stavio od 8.000 ljudi preko 15, 25, 40 do 1.200.000. Ja sam osuđen bio unaprijed zbog toga, to je jedan bio moj krimen, a drugi još veći krimen je bio taj da smo mi govorili o Jasenovcu nakon 45. O tom se uopće nije govorilo, znate. Ali sad se otvaraju stvari sa dokumentima, sa svim, imate sad neke originali iz hrvatskih arhiva, presuda da je sud, recimo u Sisku, sudio nekoga na godinu dana zatvora i šalju ga 46. godinu u 9. mjestu u Jasenovac. Na tome postoje, znate. Ljudi se boje. A pogađaju li vas te kritike? Meni je to sasvim svejedno. Ja gledajte, ja znam, ja nisam nikada ništa radio iz mržnje prema nikome. Ja sam na premijeri filmu Jasenovcu sam rekao, ako mi bilo ko što dokaže konkretno da sam nešto pogriješio, ja ću se ispričati svakome. Zaista. Jer meni nije cilj reći nešto, nekoga oblatiti. Ne želim. Nego jednostavno želimo potaknuti rasprave. Meni je drago da je taj film potaknuo rasprave. Gledajte, on otići, ja to nemam pojma, ja to ne znam, gledajte, ja nisam povjesničar, ali su mi ljudi koji se bave poviješću pisali tekst. Šta će biti od toga, ja to ne znam, ali mi je drago da smo mi potaknuli rasprave. Gledajte, mi moramo poticati rasprave na teme koje mi nismo zaključili. Jasenovac nije zaključena tema. Nas se učilo, ja sam učio u osnovnoj školi i srednjoj, da je Stepinac zločinac, da je odgovoran za ne znam što sve ne, a da je Tito najveći genije, najveći sin naroda, narodnosti, ne znam što. Dokazalo se sasvim drugačije. Gledajte, ja uslušao Jasenovca, ne govorim ništa, nego mi je želja, daj Bože, da se nađu originalni dokumenti, da se točno vidi koliko je broj ljudi stradalo, što se sve tamo dešavalo. Hoće li se naći? Teško. Prema onome, prema mojim spoznama neće. Prema mojim. Ali gledajte, Bog čini čuda. Znate, a Gospa isto. Tako da, ne znam, ja bih volio. Volio bih jer nema logike da se to ne raščisti. Samo, dolazimo do srži problema političkog, a ta je da je za one koji mrze Hrvatsku, svaka neovisna Hrvatska je njima crvena krpa. Oni to mrze. Za Hrvate svaka Jugoslavija je negacija hrvatstva i obratno, znate. I tu je sad sukob, gotovo bih rekao, civilizacija. Kako će to završiti? Ja sam uvjeren da će završiti pobjedom istine i pravde, a one na našoj strani. Opet ponavljam, ne govoreći o broju žrtava Jasenovcu i ne govoreći uopće o
žrtva je žrtva, nevine žrtve su, to je grozno, gledajte, jedne, ja sam imao, nažalost, priliku vidjeti nekoliko puta tijekom Domovinskog rata ljude koji su bili ubijani, tako, to je grozno, gledajte, jedna žrtva je užasna, da ne govorim sa o tisućima ljudi, to je, mislim, bolje o tome ne razgovarati. Ali svodi se sve na onaj osnovni politički problem, ko je za Hrvatsku, ko je za neovisnu Hrvatsku, a ko je protiv nje. I ko gura stalno Hrvatsku u neke unije, u Balkanske već koje jesu, a ko je za samostalnu državu. Ja sam uvjeren, ja otkad znam za sebe, sam želio neovisnu Hrvatsku. Želio sam sam, ja sam znao da ona može postojati. Nas se stalno hoće uvjeriti, pazite, nas se stalno hoće uvjeriti da smo mi nesposobni, da mi ne možemo, mi možemo. Mi možemo, mi smo duhovno veliki narod. Ja sam siguran da mi možemo. I mi smo dokazali da možemo. Vi ste kao pokojni Vlado Gotovac, on isto uvijek sanjao. Ma gledajte, ja sam sanjao jer niko meni o tome nije govorio. Ja sam to rekao, došao sam sam do toga, ja nemam pojma kako i zašto. Ali sam vidio da je ono bolesna situacija. Ja sam igrao vaterpolo, ja sam 3 godine morao pauzirati zato što sam išao iz Splita, iz Jadrana Splitskog, u Zagrebačku Mladost. Nisam htio ići u Beograd, jer za tamo bi bio dobio ispisnicu. Ja 3 godine nisam igrao od svoje 20. do 23. godine, znači u topu svom, ali sam, to je bilo žrtvovanje konja za partiju. Znate, ja sam izgubio konja, ali sam partiju dobio. Ja sam još uvijek živ, ja sam još od prije par dana u mirovini, došao sam zdrav penziju, idemo dalje, gledajte, radimo, jer nema stati. Mi imamo toliko toga za napraviti još za ovu lijepu našu, da ja mislim da svako na svom polju mora napraviti što može. Ja radim koliko mogu. Evo, snimili ste 2 filma o Juliji Timošenko, igrala je i prije nekoliko godina predstava o Juliji Timošenko, velik ste prijatelj s Julijom. Julija Timošenko je jedna, meni je žao da mi takvu nemamo osobu, znate. Ona je jedna velika političarka, jedna velika osoba, jedan veliki domoljub. Ja sam imao čast upoznati, jedan moj film je igrao na festivalu u Kijevu i onda njezina kćerka došla do mene, ja nisam poznavao Eugenija i predložio me da se nađem sa mamom njezinom, s Julijom i da se dogovorimo za film. Ja sam imao sreću, ja sam proveo nekih 8 mjeseci u Ukrajini s Julijom. Snimali smo je u poplavama, u potresima, u čudima, ne znam čemu sve ne, znate, ona je jedna čudesna osoba i ja sam presretan da sam uspio napraviti film, jedan dokumentarni veliki o njoj od 59 minuta, ali sam također radio 2 filma dok je ona bila u zatvoru i predstavu dok je bila u zatvoru Tko želi ubiti Juliju Timošenko. Imao sam užasni problema, smo imali kad smo izašli s predstavom, jer je ekipa od Janukovića došla i u Englesku i u New York kad su bile premijere i htjeli su upast u predstavu. Stopirat predstavu, međutim Scotland Yard je tu nas upozorio, imali bilo osiguranje, tako da nije bilo problema, ali je bilo problema prije toga. Međutim, ja sam zato vrlo ponosan, jer recimo Julija kada je izašla iz zatvora, ona je izašla iz zatvora negdje oko 8 navečer, oko 9 je imala u centru Kijeva na Majdanu je imala govor. Sutra otišla je kuće, imala je s kičmom velikih problema. Prva osoba koju ona sutra ujutro zvala bio sam ja i mi smo se dani za toga našli u Berlinu u bolnici, znate. I napisala mi na plakatinu posjetu koja je ovako čudesna. I meni je to drago, znate, drago mi jer volim te osobe koje imaju strast za istinom i strast za svojom zemljom. Ja sam Tuđmana volio ne zato što je on meni ništa dao. Meni on dao mi je, meni i masi Hrvata, teško reći dao je državu, svi smo dali, ali on je bio bez njega, te države, ja mislim, ne bi bilo, ja mislim, možda sam u krivu. Volio sam ga zato što je bio, imao je strast za nešto što mu je bila ljubav, a nije bilo bolesno, nego bilo na zdravim temeljima. Julija je takva. Takav je bio Sharon. Sharona su, ja ću reći jednu anegdotu. Ja sam upoznao Sharona kada sam radio film koji se zove 15 do 8. To je bila priča o Moti Hodu, generalu zrakoplovstva izraelskom, koji je vodio 600-dnevni rat. Njegovom taktikom su Izraelci onesposobili preko 400 arapskih aviona da ovi uopće nisu poletjeli. I kad smo mi radili, ja sam snimao sam i Weizmana, bivšeg predsjednika, i Šimona Pereza, i Ram Pekera koji je bio glavni pilot u tom ratu, ali smo snimali i Sharona. I kad smo mi sve završili, Sharon mi je rekao, kaže, da li ste poznavali predsjednika Tuđmana? Ja govorim, jesam. Kaže, onda me pitao, kaže, on je bio antisemit. Ja kažem, ne, gospodine Sharon, nije bio antisemit. Kaže, ali moje informacije mi govore da je bio antisemit. Ja sam mu rekao, gledajte, vi vjerojatno imate odlične informacije, međutim, ovo je sigurno kriva informacija. I mi smo to završili, taj put, hvala, ništa, sve u redu. Ja sam, prva osoba koja je vidio film u Moti Hodu, koji je bio njegov možda najbolji prijatelj, je bio Sharon. Mi smo pogledali film, Sharon je plakao na tom filmu, taj film je bio inače u Izraelu, nekoliko godina je bio i dio školskog programa.
I on me pitao da li ja želim raditi film o njemu. Ja sam rekao, bilo mi čast. Ja sam njega snimao sljedeća 3-4 mjeseca sam bio s njim. Na našem pretposljednom susretu snimali smo u pustinji Negev u njegovoj kući. I ja sam snimali smo, znate, bile su tri kamere, snimali smo, idemo, ne zna da se snima i tako. I u jednom momentu sam ga pitao, znajući situaciju njegovu privatnu, o njegovoj supruzi. Naime, on se vratio iz rata 56. godine, kao veliki heroj, onaj povez na glavi, to je taj snimak iz te godine. I on je ostavio pištolj na stolu i njegov sin koji ima tada 6 godina uzeo pištolj i igrao se, ubio se. I on je sanjao sa svojom ženom cijeli život da on ne bude vojnik, nego da bude političar. 3 mjeseca prije nego što je on postao premijer, on je umrlo od raka. I on je u tom času kada je pričao tu cijelu priču, ja sam je znao, i on počeo plakati. U jednom momentu je on shvatio je da snimamo, rekao je, molim te, stani, mi smo stali, ali meni je bilo dosta, ima 2 sekunde suza, kad ih usporite, vi to znate, imaš i 15 sekundi. Završi večer, mi se opraštamo, ja mu kažem, meni govorio, oprosti, večera za ove suze, ja kažem, Arik, hvala ti lijepa na ovim suzama, večera se je jako posjetio na čovjeka koga se jako volio. On kaže, na koga? Ja kažem, na Tuđmana. On je ostao ovako, kaže, kako? Ja govorim, i o tebi i o njemu svjetski mediji su pisali kao o krvolocima, o ovome, onome, ne znam šta su sve radili. Međutim, to su bili ti ljudi, znate, koji nisu bili to. Jer i jedan i drugi bili su stalno u Macbethovskoj poziciji. Stalno je bilo, da li ću dočekati jutro? To ljudi danas ne znaju, pazite. Tužno je bilo, hoće li dočekati jutro, hoće li da, šta će se dogoditi sa državom? Šaronu isto, znate. I onda je shvatio o čemu se radi, zagrlio me i to je bio naš pretposljednji susret. Ali hoću vam kazati, volim te jake osobnosti, jer bez tih osobnosti, bez karizmatičnih ljudi, nema ničega. Uzmite povijest Dubrovnika. Ali pokreće svijet. Pokreće svijet. Gledajte, ovi administrativci sivi koji danas vode svijet, to je bezlično. To je, gledajte, šta su oni ostavili, šta će ostati za nekih ljudi osim ovih velikih karaktera. Veliki karakteri, velike osobnosti vode svijet naprijed. Ovi ljudi obavljaju svoje funkcije, vjerojatno žele dobro i tako dalje, ali ne mogu, gledajte, sve ovisi o tim velikim ljudima. Tako je. Jakove, recite mi, evo, imamo još jako malo vremena, a dosta toga bi vas voljela i pitati. Evo posljednje, pretposljednje pitanje. Najavili ste snimanje filma koji će potresti hrvatsku javnost o samoubojstvu hrvatskih branitelja. Kad možemo očekivati to snimanje? Jeste li već dodijelili uloge? Žalosna je činjenica da je to tema koja je na neki način marginalizirana. Do sada su ubilo 3017 hrvatskih branitelja. Samo preko Božića nove godine, ove sad zadnje, znači prije mjeseci i po 2 dana, ubilo se 16 ljudi. Međutim, ono što je još gore, iako je ogroman broj, to je strašno, ubilo se 156 njihovih žena i 52 djece. Jedan film ne može spriječiti ništa, ali može pomoći nekima koji su u dilemi da li da i ne, da kažu ne. Ima smisla, ima života, imamo Hrvatsku, imam djecu, imam budućnost. Evo, to je smisao filma. Bit će 36 uloga, igrat će ih veliki hrvatski glumci poznati. Možete li otkriti neka imena? Evo, igrat će vam i Anja Šovagović, i Filip Šovagović, i Ivo Gregurević, Dragan Despot. Bit će to su nam doista baš velika glumačka hrvatska imena. I bit će, mislim da će biti jedna onako, ali bit će, što se tiče mnogih ljudi koji očekuju od mene jedno, dobit će nešto drugo, znate. Bit će jedan vrlo, vrlo težak film, ali bit će happy end. Evo, to je nešto što vam mogu kazati, jer ubice nema smisla. Nema se smisla nikako ubiti, znate, neovisno o tome, ako govorimo o Bibliji, ako govorimo o vjeri, to pustimo na miru, ali nema se smisla ubiti jer iza toga nema ništa, jer nismo riješili problem. Kad bismo mi našim samoubojstvom riješili problem, sve ok, ali mi ništa s njim ne rješavamo, znate, i to će biti priča o tome. Priča o smislu života, ne o beznačju, znate, jer ima smisla. Negdje sam pročitala da ćete sredstva od filma donirati djeci tih branitelja koji su digli ruku na sebe, je li to istina? To je točno, naime, mi u ovom času skupljamo zadnjih 25% sredstava, mnogi ljudi od Antona Kikaša iz Toronta pa do grada Dubrovnika, do mnogih ljudi. Znači, grad Dubrovnik će također sudjelovati u financiranju. Hoće, imamo obećanje, ja sam siguran da će to obećanje biti ispunjeno. I privatnik mnogih ljudi koji su dali, neko je dao 500 euro, neko je dao kako je, ali mi ćemo doći do sume koja će biti potrebna da mi film napravimo. Mi želimo da, naravno glumci imaju honorar osim mene, ja honorara za taj film ne tražim. I ono što mi je drago je da ćemo mi prihod filma dati djeci ljudi koji su izvršili samoubojstvo. Mi time ne možemo umanjiti njihovu bol za njihovim očevima ili majkama ili sestrom i bratom, kad govorimo o ovoj djeci koja su ubila. Međutim, pokušajmo pomoći koliko možemo. To je ono što ja mogu, ja drugo ne mogu.
Evo, recite mi za kraj, do kada mislite snimati? Imamo li u doglednoj budućnosti najave nekih novih projekata, filmova? Sad bi vam mogao pričati, znate koliko, sad mogli bi dočekati jutro. Jutro, ali vrlo evo, sad, rado, ali evo sad ću vam kazati, evo ukratko, sad u ovom času što je na stolu. Upravo sam završio film koji se zove Beba iz paketa, a to je vezano uz Dubrovnik. Odlično. Beba iz paketa je priča o jednoj djevojčici koja je imala tada godinu dana, 42. godine, bila je u židovskoj općini, koje je spasilo dvoje ljudi koji su vezani uz Dubrovnik, radi se o obitelji Beretić. Oni su pravednici među narodima. Gina i Tihomil Beretić su spasili o židovsko dijete. To židovsko dijete danas ima 79 godina. Zove se Dina Bihler Han. Ona je iz Zagreba. Ona dolazi 13.3. u Zagreb na premijeru filma Dijete iz paketa. To je jedna stvar. Hoće li biti kakva premijera u Dubrovniku pa, tog filma? Evo, ako me neko pozove, ovdje doću vrlo rado. Vrlo rado, jer kažem, Beretić su, gospođa Beretić je ovdje bila osnovan dugo godina šef, da. Znate sve šta. Zatim, radim također drugi film na jednu židovsku temu koja je, ja mislim, apsolutno fascinantna, a to je knjiga Protokoli sionskih mudraca je najantisemitskija knjiga ikad napisana. Ona je nakon Biblije najtiskanija knjiga na svijetu. Radim film o toj knjizi. To je laž, jer, a ona je nadahnula i Hitlera i cijeli antisemitizam 20. stoljeća. Nažalost, ona je se još uvijek uči u arapskom svijetu kao istina i radimo film o tome. To je što se tiče dokumentarnog ovoga stranog dijela. Zatim, o dokumentaraca još kod nas. Završio sam film Hrvati i Australija, to još nije išlo vani. Holokaust u Srbiji 1941-1945. Zatim radimo još radim stradanje Židova u Titovoj Jugoslaviji. To je isto tema koja je potpuno nepoznata, a koja ima, to će biti apsolutni šok. I ono, još jedan igrani projekt koji ću raditi također ove godine vam je film koji se zove Utakmica. To je film o istinitom događaju koji se desio 20. travnja 1944. godine u Budimpešti, kada su u jednom radnom logoru u Mađarskoj nacisti izazvali zatvorenika da igraju utakmicu protiv njih, jer su prepoznali među zatvorenicima jednog od najpoznatijih mađarskih nogometaša prije rata. Ovi su ih Mađari pobijedili i na koncu Njemac koji je to svečko organizirao je pobio svih 11 igrača na terenu ove zatvorenike. E to je ovaj čas, ali imate, znate šta ima tu još. Da i se radite punom parom i za vas nema odbora. Gledajte, ja sam u mirovini, ja volim raditi, sad više ne moram ići u HNK, mogu ići samo na predstave na večer, ne moram ići tamo raditi. I to je jako puno vremena mi je, mislim, oduzimalo s pravom jer je to bilo moje radno mjesto, ali imaju sad više vremena za ove stvari koje zaista želim napraviti. Međutim, znate šta, čovjek ne smije izgubiti kriterij, jer znate šta, ja kad sam jednom svom prijatelju Židovu koji je bio jedan od osnivača ovoga Mosada, Jack Padda se zvao, umro u 96. godini, on je tada imao negdje 80 godina, kad sam ga pitao, ja govorim, Jack, bio negdje, recimo, iza nove godine, hoćeš doći ovog ljeta u Hrvatsku, kaže, gledaj, u ovim godinama se ne može, glupo je planirati bilo šta izvan sutra. Ja nisam u toj možda situaciji, ali, znate, čovjek mora racionalizirati vrijeme i kad govorimo o projektima, pa ću vam odgovoriti do kraja, još jedan film koji je sad pri završetku, radim film koji se zove Čovjek koji je uhvatio Eichmana. Radi film o Rafi Eitanu. Rafi Eitan je najpoznatiji agent Mosada koji je stavio lisice na ruku Adolfu Eichmannu u Argentini kad su uhvatili i doveli u Jeruzalem. U tom filmu po prvi put on priča tu kompletnu priču plus njegov život koji je fascinantan apsolutno. U filmu sudjeluju i Netanjahu koji je premijer izraelski i Rivlin koji je predsjednik i dvojica bivših šefova Mosada i tako da je isto velika priča, znate. Tako da, eto, idemo dalje, radimo, ali znate šta, veseli me bekstveno svaki put doći ovdje u grad, grad sa velikog G, doći ovdje, uživati u ovoj... Ljudi su isto dobri. Ljudi su odlični, ja ovdje nikad nisam oprijemljen na ljude, da pa čuvio sam se, ima ovdje zaista divnih ljudi i mislim da je dobro da imate ovdje vašu televiziju i da morate ove vaše stvari iz Dubrovnika promovirati, jer ovdje postoji bogatstvo, rekao sam na početku, ovo je najljepši dragulj u kruni Hrvatskoj je Dubrovnik i ja mislim da imate vi šta pokazati. Na što ćemo svi biti ponosni, ne samo vi odavde, nego kompletna Hrvatska, znate. Jakove, hvala puno na izdvojenom vremenu za Dubrovačku televiziju. Želimo vam još puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala vam lijepa i bit će mi drago opet doći kod vas u goste kad me pozovete. Cijenjeni gledatelji, hvala što ste bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak večeri.